Pozdrav ljudi, ja sam Gruba iz Kontra Efekta. Mi se trenutno nalazimo na probi u našim Andrijevcima gdje probavamo, odnosno vježbamo za novu svirku koja će se održati 26.9. u Slavonskom Brodu. Nedavno smo imali koncert u Andrijevcima gdje je odaziv bio jako dobar. Ovim putem bih se zahvalio u ime cijeloga benda svima koji su došli na našu svirku. Isto tako se nadamo da će odaziv u Slavonskom Brodu biti prilično jednak ovome u Andrijevcima, a svirka u Brodu će biti akustičnog karaktera gdje ćemo odsvirati par naših autorskih pjesama u akustičnom aranžmanu i k tome ćemo odsvirati isto tako obradu u akustičnom aranžmanu, jednu ili nekoliko pjesama Krešimira Blaževića i animatora. Hvala vam na podršci, nadam se da ćete doći, pretplatite se na naš YouTube kanal kako bi nas još bolje podržali. Hvala svima i lijep pozdrav!